Kakav je bio moj mačak Blejšo, a? Sjećate ga se? O, strašna mačočina. 2 put je majka bila, super je rađa, 2 put, onda smo ga operisali, da se ne muči ta muka na gon. Pa mačkovi ciloga komšluka dolaze, skaču po njoj, a nije ni to problem, nego mačiće nisi ima više kome davati. A onda ona uživala carica, Blejš je bio super mačka. Dobro, kao što znate, kao što pretpostavljate, po ko zna koji put, ambasador pozitivne energije, najpozitivnija osoba koja za to ima i diplomu i sertifikat, Gordana Šarić, ali je neću puštiti da nabraja ništa, nego odmah da recituje. Uvati se papira, Gordana, i odmah na recitaciju. Hoću. Prvo da se pozdravim cijenjene gledalce televizije Atlas i da se zahvalim mom dragom multimedijalnom umjetniku Tihu Vojeviću. Jer mnogi misle da si ti voditelj samo, a to je samo jedan segment. A ja sam multinacionalni, multimedijalni, multikonfesionalni i multi... I svjetski, planetarni. Kako se ono pravi onaj smut, smrnač, kad se stavi sve zajedno. Ne, nemoj sve zajedno. Umjetno se iznad duha, iznad svega. Ja ću sad da kažem pjesmu koju sam upravo danas objavila na Facebooku. Dobro. I mnogo sam imala divnih komplimenata. Između ostalog je jedna divna gospođa Bosiljka iz Budve mi rekla... I sam ti rekao da ne pričaš... A sam da moram da kažem šta je rekao za ovu pjesmu. Divno što svaka žena želi, stalo je u ove stihove. Ajmo, idemo, Zlatice. Dakle, to je želja svih naših dama. Postao si. Postao si željom srca moga, baš onakav kakvog sam te htjela. A htjela sam da mi budeš najdraži na svijetu, da te imam u mislima i snovima, da si uvijek tu, da ti kažem šta mi fali, šta mi treba i šta hoću. Da mi budeš srca treptaj, da mi tvoje riječi nježne kao svila jutrom rano na dlan slijeću i očima daju sjaj. Da mi kažeš srećna budi, ma gdje ideš, ma kud bila. Da mi budeš svjetlost sama s dodirima koje slutim i osjetim daljinama. Bravo, Gordana! To svaka dama želi, ljubav, sigurnost. Ovako, red nabrajanja, red pjesme, red nabrajanja, red pjesme. Pa ćemo puštimo Džanija Hota po sredini emisije. Evo ovako, što si ti činjela u Italiju? Kakve si to nagrade? Kakvi je ovo pehar kada si tenis igrala? Prvi pehar u životu. Obično imam diplome, obično imam medalje, ali ovo je prvi pehar u životu. Uzmi ga u ruke. O, moram ga uzeti. A pogledajte kako je lijep, kako se sija i kako je crven. Evo, ide uz moju kosu. Čekaj, Zlatkice, da te slikam ovako. Ne izbliza, samo malo iz daleka. Pa evo, sve iz daleka. Ja volim ovako, tako, da mi ostane u sjećanju. Ovako, ček. Tako, je li u redu? Osmijeh. Jeste? Dobro. Dakle, ovaj pehar... Ček, hoćeš sada da počneš da nabrajaš? Moram, a ja sam za ovo nabrajanje dobila titulu ambasador Evrope, što ja tiho promovišem kulturu i umjetnost. Mnogi voditelji kažu, gospođo, manje nabrajajte, a ja želim da promovišem gdje sam išla, ko je šta organizovao, kakvog je značaja taj festival regiona, evo čak a bome sada i svijeta. Dakle, ovaj pehar koji se zove Primo d'excellenza, francuski, izvanrednost. Znači, to je nagrada za izvanrednost, za izuzetnost. To je festival koji organizuje svake godine u Rimu predsjednica društva Voce dei Poeti. Regina Resta, i u organizaciji je Mirjana Dobrila, koja vrši selekciju pjesama koji su van govornog talijanskog područja. Ove godine smo imali dodjelu nagrada u jednom prekrasnom dvorcu Firence, gdje su se okupili pjesnici iz Evrope, prvo iz Italije, i ono što je posebno značajno, mislim da mi je ovo najznačajnija nagrada. Jeste. Zato što je Regina Resta dodijelila nagrade ne samo pjesnicima, nego doktorima nauka, doktorima medicine, mnogim ljudima uvaženim koji su dobili priznanja u Italiji i van Italije, kao i pjesnici iz Italije. Između ostalog, bilo je 3-4 iz Srbije, a ja sam posebno dobila ovu nagradu i moja diploma, hoćeš Tiho samo da bi dodaš. Hoću, kako neću. Ovo je Attesto de Merite, zaslužna diploma. Oni prate moj rad na Facebooku i gdje sude idem, šta sve promovišem, i ja sam imala čast da sam dobila tu izvanrednu nagradu. Meni je posebno još značajno što sam bila u Rimu i što sam provela 3 prekrasna dana. Dobila sam još jednu ličnu satisfakciju, pošto ja volim modu, pošto pratim, ne pratim modu, nego ja uvijek isto nosim. To je bijelo, čipka i takve stvari. Kome god sreo, kome sam god se obratila da nešto pitam, bilo na aerodromu, u prodavnici, u buticima, konobari, autobus, nije bitno, svak mi je kazao o che bella donna, eleganza, tako, a moram imamo ispričati, ide grupa Koreanaca, grupa sa vodičem. Odjednom ja stojim tako ispred nekog spomenika, izdvaja se jedna dama sa djetetom, meni prilazi i kaže, o, you are very beautiful, a mala od 5-6 godina gleda u mene, beautiful, beautiful. Tako da su mi mnogi željele sa mnom da se slika. Tako da su se mnogi poželjeli sa mnom da slikaju, što veli moja divna Žana Koven, koja je dobila tamo nagradu, izuzetnu, poznata pjesnikinja. Ona kaže, kogo? Ovdje se svi tako jednostavno oblače. A ja ovako u bijelome, pa izazivam pažnju, ta moja bijelina i to, ne znam ni ja što je tako upadno. Glavno, ja sam jako zadovoljna, a onda sam još zadovoljna kad sam objavila na Facebooku ovu nagradu, i ne samo ovu nagradu, još mnoge nagrade, što ja u mojim prijateljima pjesnicima dobivam velika priznanja, 100-tine. Ja dobijem komentara na koje se zahvalim i koje treba da odam im priznanje, jer ipak najvažnija je pažnja. Ne može jedno davati, mora se jedno drugome, da bude to obostrano. A najnovija novost, Tiho, ne znaš? Hoćemo li prije pjesme ili poslije? Prije, moram da kažem najnovija. Imamo i poslije pjesme. Poslije pjesme ima i pjesama i sve. Ja sam dobila iz Čačka, to je odeljak, udruženje australijskih slobodnih umjetnika na čelu sa Hadža Ilijom Plavšić, koja mi je dodijelila posebnu nagradu Povelju za moju aktivnost, za njegovanje poezije, za svestranost i promovisanje poezije i australijskih umjetnika širom Evrope i širom svijeta. I sad ćemo ići da primimo tu nagradu negdje u avgustu, između ostalih mojih putovanja. A evo sada ću da kažem pjesmu, pošto sam baš ovako donijela neke nove. Pjesma se zove Na pragu nade. Pronašla sam te u želji svog srca i u trenu si me zanosom obio. Probudio čuvstva tajna, ptice raspjevao i nemirom nježnim dušu mi oblio. Ne vidim te, ali te dušom slutim. Grije me misao da te negdje ima, da postojiš kao slutnja s pticama daljina i odsutnost svoju grlim u snovima. Ti si pjesma kojoj nema kraja. Želja u prostoru od plama do poljuca. Nemir si strasni, streptajem leptira. Duše moje stih u odljesku sunca. Moje si nebo, a ja zvijezda tvoja. Sve ume mi, sa tobom se sliti žudi i znam da ću te na pragu nade sresti i u bezvremenu na tvoje se sviti grudi. Bravo! Grudi, Tiho, ti voliš grudi. Jeste, ja volim grudi. A ti znaš da ja volim grudi? Pa znam, a sve tvoje... A ima li ko da ne zna da ja volim grudi? Sve tvoje slike odišu tom senzualnošću ženskom. Tvoje slike su tako posebno, tako umjetnički, duboke, a vizuelno to je pravo bogatstvo za oči, ugođaj za dušu. Tvoje slike miluju našu dušu, a prepoznatljiv si. To je mnogo značajno. Da među stotina se jednostavno kaže ovo je Tiho Vojević, jedinstveni multimedijalni umjetnik. Eviva! Dobro, naš prijatelj Džani Hot je imao veliki koncert. Imaće, Tiho! Imaće. Naš Džani Hot, doktor Džani Hot, koji je komponovao 3 moje pjesme, on je nedavno imao veliki uspjeh u Sloveniji, na velikom festivalu. Imao je u Zagrebu, imao je sad u Visokom, a sada 22. ovog mjeseca, juna, u velikoj dvorani Doma milicije, to je prestižna dvorana u Sarajevu, imaće svoj veliki solistički koncert sa svojim ansamblom Renesans, koga sačinjavaju Suzana, Suzi naša, i Enes. Enes je gitarista, profesor muzike, a Suzi također profesor muzike. Dakle, to će biti jedno izuzetno solistički koncert, a ja sam tu specijalni gost. Još će biti gosti neki iz Zagreba. Dragi Džani, želim ti srećno, tebi i tvome ansamblu, jer Džani je stvarno ne samo doktor, nego je on doktor za dušu i za muziku. E pa onda, pošto si rekla da je napravio 3 tvoje pjesme, mi imamo jednu, pa je najavi. Dragi naši prijatelji, doktor Džani Hot, muzika, Gordana Šarić, pjesma, poezija, i to smo mi snimali u Tivtu, a Goca je pomalo snimala od toga. A ja posvjetlio malo, jer ti je smetalo. A ti posvjetlio. Zato što je smetalo, malo je tamno bilo. A znaš što je bilo tamno? Snimali smo, bilo je jako oblačno. I onda je sve to tako djelovalo nekako tmurno. Ja bi, da sam u pitanju, ja bi nanovo snimila, jer ja volim sunce i radost. A Tiho, ti si to posvjetlio. Ja sam ti donio svjetlost. Svjetlost. I sad će, dragi naši gledaoci, moći da odslušaju i uživaju u muzici duše Džanija Hota. Ispunjeno tobom, ništa više ne može da stane. Samo jedan zračak mjesečine ili stih što kao nježnost kane. Samo nebo oduvijek te sluti, tu negdje skrivenu iznad tajne snene, gdje znala si srcem osjetiti ljepotu duše i blagosti njene. Samo nebo oduvijek te sluti, tu negdje skrivenu iznad tajne snene, gdje znala si srcem osjetiti ljepotu duše i blagosti njene. si moj, misao griješ, snagu mi daješ za uzlete nove, čuvaš me brižno, nada mnom bdiješ i muzikom duše uzvisuješ snove. Samo nebo od uvijek te sluti, tu negdje skrivenu iznad tajne snene, gdje znala si srcem osjetiti ljepotu duše i blagosti njene. Samo nebo od uvijek te sluti, tu negdje skrivenu iznad tajne snene, gdje znala si srcem osjetiti ljepotu duše i blagosti njene, ljepotu duše i blagosti njene. Pričam se sa sličnom telefonom ko Saše u nedjelju, je vodim, sad smo uživo u program Tamara. Tako, dobro. Pošto mi je gost Gordana Šarić, zamolit ću je sad da jednu pjesmu odrecituje, a ti evo sad nastavi da gledaš na program. Ljubim te, čao, datkice. Ajmo, Gordana, bez sad nabrajanja. Bez nabrajanja, ali moram... A opet moram. Samo da kažem. Ajde. Pošto ja komuniciram sada stvarno sa svijetom, stvarno. Moram da pozdravim Milovana Aksentijevića u Australiji. Bravo, i ja ga pozdravljam. Moram da pozdravim u Rumuniju, moram da pozdravim Tunis, moram da pozdravim, poslije ću reći Maroko zbog čega i kako. Dakle, ja komuniciram bukvalno sa cijelim svijetom zato što sam član mnogih udruženja poetskih i svjetskih i tu objavljujem poeziju. Oni imaju prevod, mada je stravično loš Google prevod, pa se to samo naslučuje kakva je pjesma. Ostadoh te željna, ovo mi je mnogo draga pjesma, ovo je mome momi. Ostadoh te željna, vječna čežnja moja i večeri blagih na tvojim grudima, gdje smo tkali niti nesanice dok se spokoj pleo u očima. Grlim ti odsutnost cijelim svojim bićem, željna riječi kojim si dušu mi grijao, brižno kao dijete svijao uz sebe i sa mjesečinom snove mi čuvao. O ljubavi jedina u vremenu nijemom i stotinu izvora sad mi želja pije, a žeć gori za tvojom blizinom što u srcu ko blago se krije. U postelji olistale čežnje brojim poljupce po tijelu rasute, a hiljade ruka moje nesanice nježnošću zvijezdanom grlete. Predjele sam srca ispunila tobom, osmijehom bisernim vidih ukrasila, oči tvoje u moje prenijela, cijelu dušu tobom nastanila. Bravo, dušo. Svaka čast. Na YouTube kad budemo stavljali, ima aplauz jedan, ima da ga ljulje, nemamo sad tu ove što aplaudiraju, pa ću to za YouTube da bude staviti. Oko onim emisijama gdje samo pješću. Da, nego, što i treba se pješće. Draga mi je mnogo ova pjesma, stvarno. Ovako, što ćeš ti sad u Maroku? Čekaj, imam još do Maroka. Moram da kažem ovo. Prije 3-4 dana bila sam u Bijeloj, u školi Ozrenske, čini mi se, bataljon, gdje je prepuna sala bila roditelja, đaka i jedna divna dama, predsjednica udruženja RIZA, Slađa Vučićević, koja je inače pravnica u institutu. Ona je svake godine priređuje konkurs za udruženje RIZA i dodjeljuje nagrade djeci koji su dobili Luča. Ja sam bila tu predsjednik žirija i onda sam proglasila pobjednike. Slađa je podijeljena nagrade, tako da je to bilo mnogo lijepo. Djeca su toliko talentovana i srećna sam što mene Slađa dugi niz godina poziva. Već evo 20 godina smo prijatelji i stalno me zove na veliku svečanost koju ona priređuje. A oni su sinonim kulture jer su dobili oktobarsku nagradu grada Herceg Novog za svoj rad. Udruženje Riza na čelu sa Slađom Vučićević. A onda, osim toga, prije nego Maroko spomenem, ne, sad Maroko. E ništa, prije Maroko da još jednu pjesmu. Ne, ne moram da spomenem Maroko. Hoćemo Maroko ili pjesmu? Maroko. Dakle, pozvana sam od strane jednog velikog pjesnika, organizatora, Ahmeda Šadija. Sve sam popamtila ova imena. Ahmeda Šadija. Bravo. U Maroko na festival svjetske poezije. Tu će ići i jedna naša divna, moja velika prijateljica Slavka Klikovac, organizatorka brojnih međunarodnih susreta. Znači, već smo kupili kartu. Prvo idemo do Budimpešte, pa od Budimpešte za Maroko i već smo rezervisali karte. Tako da uskoro, kad se vratim iz Maroka, da vidimo, a dobro, bila sam i u Tunisu, da podsjetim, drage gledaoce, na svjetskom festivalu poezije koji organizuje Abdalahi Gasmi. Abdalahi Gasmi. Da, tako da je to bilo izuzetno. Izuzetan čovjek. Veliki pjesnik, arapski, veliki pjesnik, profesor inače arapskog. Bili smo tu predstavnici iz čitavog i moram da pozdravim Trandafira Simpetru Amunira Mezijena, jer sam ja ne samo ambasador Evrope kulturni, poetski, nego i ambasador Crne Gore svjetske organizacije Munira Mezijena. A kad ćeš Trandafira dovedeš u emisiju? Pa bio slobodno, ali on je za jezik. Mene se sviđa strašno njegovo ime, Trandafir. To je, Trandafir znači ružica. Ružica Simpetru. Imamo mi ružica. Smetaju li vi ventilatori za program što idu? Ako smetaju, pošli poruku Nikoli da gasimo. Evo sad ću jednu duhovnu. Ova pjesma je dobila preko 1000 lajkova i komentara Svetom Ocu Vasiliju. Moje svetac, Sveti Otac Vasilije, slava mu i milost. I to je čudotvorac, stvarno. Ja kad dođem u okrilje manastira, meni suze same počnu da teku. Ne plačem ja, nego duša od uzvišenosti. Dakle, Svetom Ocu Vasiliju. Kad ni nade više nema i svud je samo tama, kad suza bespomoćna lije, duša ka tebi hrli, Sveti Oče Vasilije. Put neba ruke sežu, tvojim visinama streme, već u čudesno, biserno stjenje, gdje ti vječnost ime urezuje. Puni uzvišenih osjećanja, sa vjerom u dah proviđenja, pobožno spuštamo usne na tvoja božanska znamenja. I mir polako teče, ulazi u duše pune milja, a ruka tvoja sveta s pokojem nas blagosilja. Kad ne nade više nema i svud je samo tama, kad suza bespomoćna lije, spas nam daruješ, čudotvorče, Sveti Vasilije. Bravo. Ajde tu četvrtu pjesmu, sad odmah za njom. Ali moram prvo da najavim još nešto. Pazi, već 11 minuta. Moram da kažem ovo, vidi. Kad se vratim iz Maroka, dobro idem u Lutrake, u Grčku, to nije bitno sa mojom ženom, nego imamo... A kako nije bitno sa ženom da ideš u Grčku? Da, ali to je privatno. Privatno. Već nekolike godine ja idem u Grčku, obožavam Grčko more. Isto sa ženom, jel? Ne. Ranije sam išla sa mojom Rajkom Martinović, sad ona nije u mogućnosti i tako. E sad ovako... A mogla bi mene da zoveš i Danielu da idemo neđe s tobom u Grčku. Vidi, sve živo... Pare potroši na putovanja. I Nikolu ćemo zovemo s nama da ide. Ko god ima pare, ja i vodim. Neće niko Lugačku, nema se. Neće. Lugačku, ja obožavam. Lutrak i ove godine, po drugi put. Dakle, ovako, 7. idem za Požarevac, jedna velika književnica, organizatorka velikih festivala svjetskih. Slavica Pejović, koja je bila u Tunisu kao ambasador Srbije i u Rumuniji. Ona pravi veliki svjetski festival na kojima nam dolaze naši Tunižani. Dakle, Abdalahi Gasman i još 3-4 pjesnika i to će biti na državnom nivou. Doći će i ambasador iz Beograda, tuniski, i njima će, on pravi Slavica jedan divnu antologiju srpskih i arapskih pjesnika, a mogu da se pohvalim da ja prevodim sa francuskog na naš, da bi se objavilo ovdje prevod njihov. Tako da mi je i kao profesor francuskog ja sam jako zadovoljna. Dakle, taj festival se zove Orfej na Dunavu. On traje 9. i 10. avgusta, ali ja idem ranije zato što dolaze Tunižani pa da im prevedem. Dakle, draga Slavice Pejović, jedva čekam da doletim na prestižni tvoj festival državni. Tu budu veliki ljudi Srbije, veliki književnici, Orfej na Dunavu. Ja Slavicu, ovaj multimedijalni, nacionalni i konfekcionalni umjetnik Tiho Vojević pozdravlja također Slavicu. 11 minuta je otišlo. Je li otišlo? Samo pjesmu i za kraj zamisli i to je to. I još moram da kažem da idem na festival Mezopotamija koje organizuje Sabah El Zubaydi u Beogradu u avgustu. Sabah El Zubaydi. Sabah El Zubaydi. El Zubaydi, da mi ga zoveš u emisiju. A ovoga, ružicu ovoga, isto mi zove Trandafila, ovoga obavezno. Evo imam ti. I ti ćeš mi biti domaćin, ja ću samo da sjedimo ovdje ka mlada nevjesta i da uživam da vi pričate. A sad pjesmu i... Onda idemo. Tih imena, moja duša. Dakle, ovo sam ja. Ja sam neki dan sebe rekla, dokle ćeš ti, Gordana, samo ideš neđe, ideš neđe. Da se dokazuješ. Ovo je moja duša. Evo, žurimo, drage gledalci. Moja duša mnogo hoće, mnogo traži, mnogo želi. Nesmirena i treptava. Hoće sunce svoga neba. Sjaj ljubavi, mjesto zvijezda. Moja duša mnogo hoće. Svuda stigne. Sve dosegne, da preleti okeane, sve je ljubav vodi dalje. I dok oči željom sjaje, u grudima pjesma traje, ide dalje, samo dalje, u beskraje neke plamne. Bravo ti ga. Doviđenja. Doviđenja. Od svih ptica najtužnija, u crnini nemaš druga, kakva bi ti boja bila, moj gavrane, da te mori moja tuga, kakva bi ti boja bila. Zamisli lik, nacrtaj stih, daj boje, trgni se ti, zaspali su svi, ljudi su lađe na pučini. Zamisli ton i budi on ton koji traje i nikad za prvim ne zastaje. Živi, život. Sve na dlanu je gore za nas. Zvijezdani čas. Živi život, nema predaje. Svijet na dlanu je i budi svoj. Osmijeh je tvoj. Ja koračam, noć me stiže. Što sam dalje, sve sam bliže. Plove zvuci kroz roletne. Ne dam da me tuga sretne.